je gospodarski rast. Dakle, poduzeti mjere, a to je u prvom redu, kao što se iz ovog izvještaja vidi, poboljšanje funkcioniranja pravosuđa, poboljšanje funkcioniranja javne uprave i uklanjanje niza birokratskih prepreka investitorima, uvođenje stimulativnih mjera za investitore. To je ono što doprinosi predvidljivosti, zanimljivosti Hrvatske kao investicijske destinacije i doprinosi gospodarskom rastu. Ja sam pred 10 dana bila na putu u Turkmenistanu, Kazahstanu i Azerbejdžanu, gdje se pokazao ogroman interes za naše tvrtke od niskogradnje, brodogradnje, IT sektora, dakle informacijskog tehnološkog sektora, prehrambene industrije, naravno na prvom mjestu i najznačajnije Indije. Dakle, to su sve područja u kojima Hrvatska ima ogromne šanse. To su sve zemlje koje s druge strane imaju ogromne potencijale i mi se na štednju možemo koncentrirati isključivo ako je to pola onog što radimo. Druga polovica, značajniji dio, mora biti koncentracija na gospodarski rast. Svi spominju bolne reforme, radikalne reforme, poduzeli radikalne reforme, ne ilustriram što se pod time misli. Pod time se misli otpuštanje velikog broja ljudi iz javnog sektora, smanjenje plaća u javnom sektoru i smanjenje mirovina. To su radikalni bolni rezovi. I ono što u sljedećoj godini sigurno nećemo raditi je smanjivanje mirovina, ali smanjivanje javne potrošnje, a tu u prvom redu mislim na velike potrošače proračuna, odnosno sektore kroz koji veliki dio ljudi, veliki dio građana koristi proračun, a to su zdravstvo, obrazovanje, unutrašnji poslovi, dakle svi koji imaju veliki broj ljudi koji pružaju neku uslugu koja građanima treba. I racionalizacija u tim područjima je ono što također smanjuje